I krećemo sa prvom temom. Na stotine civila, uključujući i decu, ubijeni su u napadima izvedenim poluautomatskom malokalibarskim oružjem, puškom AR-15, oružjem koje je omiljeno kod počinitelja masovnih ubistva u Americi. Upravo ovom puškom je Thomas Matthew Crookes ranio bivšeg predsjednika SAD-a i republikanskog kandidata za još jedan mandat u Beloj kući Donalda Trumpa. Dok se automatska verzija koristi u vojsci SAD-a, dotle poluautomatska popularna u civilnoj upotrebi, iako je do 2004. bila zabranjena. Vladimir Savić, bivši policajac, i Ivan Urošević, stručnjak za rukovanje oružjem, su gosti ovog jutra. Evo, meni, kad trebam da pročitam ovo oružje, teže ide, valjda zato što sam žena. Sad će se možda neki pobuniti, ali prosto je tako. Nažalost, ovo jutro ćemo krenuti najnovijom vesti koja je kod nas upravo stigla i opet je šok odjeknuo celim svetom. Ja ću je pročitati. Još jedan policajac upucao je i usmrtio danas u ranim popodnevnim satima jednu osobu u Milwaukee na lokaciji udaljenoj oko 1,6 km od mesta na kojem se održava nacionalna konvencija republikanaca, izjavila su dva izvora u policijskoj upravi Milwaukee. Sad se već spekuliše oko toga da li je ovo bio pokušaj ponovo atentata. Koje je vaše mišljenje? Ovako, prvo, dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Pre jedno-dva meseca gostao sam kod vas ovde u studiju, kod vaše koleginice Marije Kordić, kad je bio pokušaj atentata na Fica, slovačkog premijera, i tada sam rekao da je ovo tek početak onoga što će uslediti. Nažalost, ja nisam vidovit, ali moje prognoze su se ispostavile kao tačne. Sama atentat na Trumpa ima dublju pozadinu, uzimajući u obzir šta se sve s njim izdešavalo u proteklom periodu, od suđenja za korišćenje usluga od poznate američke porno zvezde do pokušaja za pranje novca, trgovinu i sve ono, znači uništavanje njegove političke karijere. Ovo je samo jedan splet okolnosti. Drugo, mi prave informacije logično ovde nemamo. Mi sve sad što komentarišemo ono što je iz medija izašlo iz Sjedinjenih država. Nelogično je da njihova tajna služba ima takav propust da atentator bude vazdušnom linijom udaljen od mesta gde kandidat predsjednički govori, svega 130 metara, da krov nije pokriven, da građani vide lice koje puzi po krovu, da obaveštavaju tajnu službu, da ta tajna služba ne reaguje, da lokalni šerif ne stiže. Verujte mi, to se nije desilo ni u slučaju Kennedyja. S tim da je, kada je bio atentat na Kennedyja, Harvey Lee Oswald bio sakriven u zgradi, kroz prozor je pucao. Ovaj se popeo na krov. Totalno mnogo nelogičnosti imamo. Onda imamo informacije da Trump nije pogođen metkom, već je okrznut od stakla. Šta je tu istina, mi ne znamo, kao što ne znamo ni šta se tačno desilo oko Kennedyja, jer oni sigurno neće to dopustiti. Da iza ovog stoji najverovatnije Bidenova administracija i ono sve što je rađeno Trump, to je očito svima jasno. Znači, to je moja lična pretpostavka, jer on na neki način njega mora da diskredituje. Uzrok svega je to što je Trump najavio da će za 2 nedelje rešiti rat u Ukrajini. Naravno, to vladarima iz senke, dubokoj državi, onima koji švercuju oružje, trgovinu i oružje, jer poznato je da američka ekonomija od čega najviše zavisi jeste od šverca oružja. Oni prvo naprave žarište, prodaju oružje, narod zarati, onda dođu i gase taj požar koji su oni zapalili. Otimaju naftu, sirovine, derivate i tako dalje. I mi smo, nažalost, narod koji je od njih doživeo najgore, deo teritorije nam je okupiran, odakle se naše prirodna bogatstva i rude koriste za njihove potrebe, stvaranjem lažne države Kosova. Znači, ovo je jedna velika igra. Vidite da je skoro i FSB objavio da su mere bezbednosti i obezbeđenja Putina podignute na još veći nivo i svi slobodoumni predsjednici, premijeri koji razmišljaju svojom glavom, koji su nacionalno orijentisani, u ovom svetu, ovako kakav je, su ugroženi. Među njima ubrajam i našeg predsjednika Aleksandra Vučića. Ali da vam kažem, sada je i bezbednosne snage, što se tiče Donalda Trumpa, su povećene na viši nivo, s obzirom na to da Iranci također prete. Da vam nešto kažem. Kasno Marko na Kosovo dođe, što bi mi Srbi rekli. Oni, poznato je da je pored ruske službe i pored Mosada, Secret Service američki je jedna od najozbiljnijih agencija. Ovakav propust da imaju, ovo je očigledno bilo da su zažmurili da se nešto dogodi. Znači, nemogući, ne možete me ubediti, kao i kod Fica što se desilo, da onako ga prate nonšalantno. Pritom, da li primećujete pozadinu svega toga, da su tražili ljude iz desno orijentisanih opcija, kao što je atentator na Fica bio, tako i ovaj sad navodno bio član republikanaca. Znate, ni sigurno neće biti demokrata pa da kažu Bajdenov. Bojim se da će se taj trend samo copy-paste nastaviti. Nemojte zaboraviti da imamo i da je predsjednik Irana po još nerazjašnjenim okolnostima oboren helikopter kad se je vraćao iz posete Azerbejdžanu. To mi još ne znamo šta se tu izdešavalo. Tako da su ovo jedna velika turbulentna vremena. Geopolitička situacija je totalno došla do jedne opšte polarizacije gdje danas svako je ugrožen. I mi nismo svesni. Drugo, taj pokret Antifa, koja je teroristička organizacija, ja se nadam da će i Srbija proglasiti kao terorističkom organizacijom, koja već odavno deluje u Republici Srbiji kroz razne ekopokrete, kroz razne aktiviste za ova i ona prava koji niču kao pečurke, veoma opasno. Oni nisu uopšte levičari, oni nisu, kako se predstavljaju, antifašisti, oni su ozbiljna teroristička grupa iza koje stoje strane službe radi destabilizacije određenih zemalja, svrgavanje predsjednika država, pa i vi ste imali aktivnosti u Belorusiji, Antife, pokušaj rušenja prijatelja Srbije Lukašenka. Imate i ovdje pokušaje destabilizacije Srbije kroz pokret Antifa. Ne zaboravite da je do skoro zamjenica predsjednika Stranke Slobode i Pravde na svom Twitter nalogu Marinika Tepić držala da je članica Antife. Kao i mnogi drugi takozvani sad aktivisti ekopokreta koji izazivaju razne blokade i pokušavaju da izazovu građanski rat u Republici Srbiji. E sad, gospodine Uroševiću, ja sam sad pročitala ovu vez. Da li je moguće da u ovako kratkom roku se neko usudi na ponovni atentat? Pa nije to ništa čudno, zato što imate, mislim što zove Verterov efekat, znači da neko odmah nakon nekog određenog tipa događaja pokušava da ga emulira, čak i kopira, znači do detalja. Tako da ne bi tu bilo ništa čudno. Sad, da li je to povezano sa nekim atentatom, da li je to nešto, relativno je to daleko, ali opet relativno i blizu događaja koji je veliki, ta nacionalna konvencija njihova, tako da mislim to zaista može bude povezano, ali ne mora. Međutim, ne treba nikad isključiti mogućnost da može biti povezano. Pitam vas zato što smo mi u nedelju pravili specijalan program kad se sve ovo desilo i negdje su svi od sagovornika rekli ne, više neće biti ovih atentata, barem što se tiče Donalda Trumpa. Međutim, evo vidimo da baš nije tako. To apsolutno ne možete da znate nikada, mislim, zaista, zato što pitanje je uopšte da FBI je vrlo brzo posle atentata rekao ovo je, sam je čovjek delovao, znači nije nikakva grupa, nikakva organizacija, ništa. Znači vrlo brzo su počeli da guraju narativ da je ovo bio, kako oni zovu, lone gunman, znači usamljeni strelac. E sad, da li je to tako, to nikad ne možete znati. Znači možda ima još nekih planova, možda, mislim, zaista je to nemoguće. Možda će ovo osokoliti nekog drugog ludaka koji je razmišljao o tome da, mislim, shvatate? Da, to smo vidjeli i kada je Fica u pitanju. Ista je nekako odgovor bio, prosto je scenariju isti. Samo za razliku od Amerikanaca. Oni atentatora nisu likvidirali jako su mogli, a opet ću da povežem ovo sa ubistvom Kennedyjem. Sećate se da je Oswald bio uhapšen kad su krenuli da ga izvode na sud, njega su likvidirali. Oni su mogli, recimo, ovog atentatora da rane, da progovori. Očito da je morao biti likvidiran, da ne bi progovorio, da ne bude baš kao što kaže kolega usamljeni odmetnik koji puca, već jednostavno kad bi progovorio vidjeli bi se dublja pozadina toga. Zato je likvidiran. A da li to znači dok oni ne likvidiraju Trumpa da oni neće odustati? Neće. Neće. Vaše mišljenje? Pa mislim zavisi ako je nekome zaista, kako bih vam rekao, u cilju da njega nema, odnosno bitno im je da njega nema, oni će se truditi do nekog momenta. Očigledno da im je to cilj. Pa mislim, realna pretpostavka može da ide u tom smeru, da. A koliko je realno da ovako jedno ubojito oružje bude dostupno na online, da možemo da ga svako kupi? Morate da uzmete u obzir da Amerika ima izuzetno specifičan set zakona koji se tiče oružja. Ja lično, iako se bavim oružjem ceo život, znači preko 30 godina, kao najgori primjer naoružavanja nacije uzimam Ameriku. Znači, kao najgori. Znači, ne kao najbolji, kao eto to. Jer oni su to oterali u jednu potpuno drugu krajnost. Konkretno, kod njih se bukvalno drugi član Ustava, drugi amandman, kako ga oni zovu, garantuje civilima pravo na posjedovanje i nošenje oružja. nošenje, znači od toga da je vama veći deo američkih država ima takozvani open carry, odnosno politiku otvorenog nošenja oružja, gdje vi ovakvu pušku možete nositi po gradu. Znači, bukvalno preko ramena, ono i... da kažemo da se šetate. Naravno, to se u urbanim zonama ne događa, ali je vrlo moguće. Ali vidite, do 2004. kao što sam pročitala, poloautomatska ovakva puška, oružje je bilo zabranjeno tamo. I onda su nakon 2004. ponovo dozvoljeno. 1994. za vreme Clintonove administracije donesen taj, znači kako ga oni zovu assault weapons ban, odnosno zabrana posjedovanja takozvanog jurišnog oružja. S tim što vama niko ne može, evo ja koji radim preko 30 godina sa oružjem, ne mogu da vam kažem šta znači jurišno oružje. Kako ga definisati? Možemo da napravimo neku podelu oružja na neki način, ali ne možemo sada da jednu određenu, posebno neko od njih, da razumemo, posebno neko od njih da bukvalno zabranite celu klasu oružja na osnovu toga što eto vama se nešto ne sviđa. Može da se zakonski reši pametnije, slažem se, znači, ali jednostavno ta zabrana je postojala 10 godina. I kada je ukinuta, više verovatno se nikada neće vratiti. Znači, oni tu zabranu su imali 10 godina, od 1994. do 2004. Ili se slažete da neće biti kontrola oružja u američkim državama? Naravno da ne. Pa upravo vam je kolega objasnio taj za nas nerazumljiv zakon u Americi za posjedovanje i nošenje oružja, da je njima dozvoljeno da nose čak i automatsko oružje, što je recimo kod nas nezamislivo. Sve se ovo Americi vraća, znate, kao bumerang. Vi kad nekom učinite zlo, to zlo će vam doći pre ili kasnije. E sada, opet se vratimo na onu priču od malo pre. Rat u Ukrajini doveo je do toga da jednostavno Amerika diktira tempo u Evropi, da Evropa mora da se distancira od ruskog gasa, nafte, energenata, svega. Šta radi Amerika? Postavlja monopol, od njih uzimate, Evropa zavisi od gasa, od njihove nafte, oružja, svega. I sada se pojavljuje Trump koji kaže budem li predsjednik Amerike, za 2 nedelje rešavam krizu u Ukrajini. Rat završavam. Sešće s Putinom, dogovoriti se i prestaće ovo krvoproliće koje traje. To ne odgovara velikim korporacijama. Onima koji zarađuju na nafti, gasu, oružju i svemu ostalom što inače donosi veliki profit u ratovima koji se fabrikuju, koji nastaju. Pa evo pogledajte ponovo oko Sirije šta se dešava. Pa pogledajte dole sa Hezbolahom šta rade. Pa pogledajte Gaza šta se dole izdešavalo. Znači, oni u određenom momentu, vi kad gledate hronološki kroz godine, oni svake godine naprave negde neki sukob da bi izvezli tu količinu oružja. Njima u srednjim školama se dešava masovno ubistva. Fakultetima. Nažalost, imali smo američki sindrom u Srbiji 3. maja. Nažalost, to se jako brzo širi. To je posle uhvatilo i Rusiju, uhvatilo i neke druge zemlje. Tako da, ceo taj zapadni sistem života i to što oni promovišu vraća se svima kao bumerang. Da li iza ovog stoje tajne službe? Naravno da stoje. Da li je ovo organizovano? Jeste organizovano. Samo je pitanje momenta kako će se sve ovo završiti. I na ovome neće stati. Vi ćete u narednom periodu. Kako se produbljuje sukob u Ukrajini, kako Rusi sve više napreduju, pa vi imate izjavu i francuskog predsjednika Makrona, da on je već poslao neku legiju, deo legije stranaca u Ukrajinu kao instruktora, da oni već, pa vidite i Poljska šta radi na granici sa Belorusijom, da tu ulazi u ozbiljnu fazu baš pred direktan sukob NATO-a i Rusije. Tako da svako ko se bude suprostavio vladarima iz senke, imaće ozbiljan problem. Mi kao mala država ovdje na trusnom području gdje smo između istoka i zapada, mi stvarno imamo jednu dobru spoljnu politiku gdje jako lepo balansiramo. Međutim, i to kroz izjave možete već vidjeti i kroz ove ultimatume koji dolaze od zapada, da Srbija mora da se distancira, da mora da prihvati ono što oni nameću i sam predsjednik je skoro izjavio da smo pod enormnim pritiscima. Samim tim, on je jako ugrožen čovek, pritom da imamo ovu domaću agenturu koja mu stavlja svaki dan metu na čelo. Ja sam veoma poznat bio po tome da sam jako kritičan bio svoje vremeno prema predsjedniku, čak sam ga javno i psovao i tako dalje. Ja to uvek kažem kada smatram da nešto nije u redu, ali nikada nisam išao na to da pozivam na ugrožavanje bilo čije bezbednosti, a pogotovo ne bezbednosti njegovog sina i ovo sve što se radi. Znači, Pre samog atentata vi imate provlačenje kroz blato, medijsko targetiranje, vi imate jedan internet terorizam. I ovaj put pozivam BIA da ozbiljno obrati pažnju na Twitter naloge i za bolesnika koji se kriju sa raznih profila pišu svakojake gluposti i samim tim pozivaju. U ovoj državi govore da je diktatura. Svašta rade, da je diktatura. Svako od ovih bolesnika sa ovog Twittera bi bio već uhapšen i priveden. Mi moramo ozbiljno da pristupimo ovome. Zakon i sloboda govora i mišljenja svakom zagarantovana. Ali kada vi ugrožavate bezbednost države, nosioca izvršne vlasti, gospodo, tu se zavodi policijski čas, hapsi se preventivno, jer bolje uhapsiti preventivno nego doživeti tragediju. Srbija kroz istoriju je imala tragedije što se tiče srpskih vladara. Ja mogu nekog da volim i da ne volim, mogu da ga vređam, mogu da kažem svoje mišljenje, ali nemam prava nikom da ugrožavam život, kao što nema niko pravo moj život da ugrožava, a na meti sam internet terorista koji mi svašta pišu, čak, evo, juče su mi napisali da me treba javno streljati i ubiti. Evo, ja sad javno pozivam Bezbednosnu informativnu agenciju, UKP, visokotehnološki kriminal da reaguju, jer bolje ih sprečiti. Pazite, ja se ne bojim nikog u ovoj državi, bojim se samo Boga, ali ovo što se radi, ovo je direktan poziv na ubistvo neistomišljenika. Svako ima pravo da promeni mišljenje, svako ima pravo na svoj stav, ali niko nema pravo da je poziva na linč, ubistva i nasilje. Mi smo pred ozbiljnim sukobom u Srbiji i to vidimo kroz jasne akcije ovih antifa terorista koji vrše razne blokade, pokušavaju da izazovu incidente, pokušavaju da nam nametnu građanski rat, jer jedino je ostalo još da mi ovde među sobom oči povadimo. Do toga ne sme doći. A bojim se da su ovo usmerene akcije, koordinisane, čak i kad se objavi da je predsjednik ugrožen, odmah se kreće na ismejavanje, na omalovažavanje, na broja pokušaja atentata, pa ga upoređuju sa Fidelom Kastrom. Znači, to su razni bolesnici koji svesno, tačno znaju kad će koja vest biti objavljena na takozvanim slobodnim njihovim medijima, odmah znaju šta treba da napišu i samim tim stvaraju jako lošu klimu gdje jednostavno bezbednost vrha države i samih građana je u velikoj opasnosti. Ovim putem čestitam Ministarstvo unutrašnjih poslova na dosadašnjem radu, pogotovo kad se desi ovaj slučaj s ovim žandarmom ispred ambasade Izraela, gdje su odmah brzo i munjevito reagovali. U takvom slučaju mi moramo kao društvo reagovati i ono što bi građanima rekao, da sve što primete slobodno pozovu dežurni broj BIA i nek prijave. Bolje prijaviti, pa ovi gore nek procesuiraju, nek vide šta će dalje, nego ćutati i praviti se lud. Da, ali evo vidite da su prisutni na skupu prijavili tamo obezbeđenju i da niko nije reagovao. Pa upravo vam to i govorim. Baš o tome se i radi. Jer prosto nemoguće. Setite se da predsjednik kad je otvarao spomenik Stefanu Nemanji, da je bilo da na zgradi je trebao bude snajper kojim će biti ubijen. I setite se natpisa u tim medijima, setite se ovih internet, Twitter, terorista, šta su sve pisali o tome. A dokazano je da je stvarno spreman atentat snajperom na njega baš na tom delu. Ali kako je moguće, dva krova koja, pričamo sad o nedelji, oni su jedan pored drugog. Kako je moguće, na jednom su bili obezbeđenje od Trumpa, na drugom je bio atentat. Da, kako je moguće da ga nisu videli i da nisu reagovali? Videli su čutali. Pa prosto nemogući ljudi da na onom krovu, pa vidi se na snimku kako on prilazi, ono je svako video, pa vi imate svedoke koji su izjavili za CNN, gledali smo te izjave, videli smo čoveka da puzi s puškom na krovu, obavestili Secret Service, pravili su se ludi. Nisu reagovali. Lokalni šerif, kad je već to primetio, krenuo je da reaguje, ali ovaj je već pucao. Da. E sad kažu da se, ja opet iz ugla žene, ali kažu da se tim oružjem jako lako, ovim koje je pucano, rukovodi. Da li je za to potrebna obuka ili ne, s obzirom na to da Crookes nije služio vojsku? To da li je služio vojsku ili ne, apsolutno nema nikakve veze. Znači, nije vam jedini način da budete obučeni i da završite vojsku. Mislim, vojni rok, gde god bilo, nebitno. Konkretno, svakim oružjem je... Navodno išu u streljanu samo, ali mi je interesantno da li se sa ovom puškom lako rukuje. Sa svakim oružjem se rukuje onoliko lako ukoliko ste vežbali. Znači, vama neko da da oružje prvi put, da vam ništa ne objasni, ne biste znali da rukujete. Njime, apsolutno. Znači, ne vi, nego bilo ko drugi. Tako da zahteva, kao i svaki drugi alat, neki vid obuke, odnosno neki vid, da kažemo, edukacije u korišćenju. Konkretno, to su oružja koje su napravljena, znači, taj vojni tip, da kažemo, pušaka, da bude što jednostavniji za upotrebu, naravno zato što će to koristiti ljudi koji nisu baš uvek ni edukovani previše, niti obučeni previše. Tako da moraju da mogu da izvuku maksimum iz nekog alata sa minimumom obuke. Konkretno, morao je da ima neki vid obuke. Znači, ne nužno da je njega neko obučio. Mogu je sam da se edukuje. Vi imate na internetu mogućnost svašta da vidite. Zaista svašta. I previše. Ako mene pitate kao stručnjaka, i previše. Ali to vi ne možete nikako da zabranite. Jednostavno, čak i YouTube sam, konkretno kao najveća platforma za video sadržaj, pokušava da demonetizuje, da na različite načine kažnjava analoge koji, ajmo da kažemo, pokazuju kako se rukuje oružjem. Što je po meni malo i pogrešno, jer opet bezbednostni faktor je tu jako bitan. Konkretno, 3 do 5 puta više ljudi uvek strada slučajno od oružja u odnosu na namerno. Tako da je tu neki rad na bezbednosti, ajmo da kažemo, odnosno bezbednostnoj edukaciji, treba da bude odvojen od ideje učenja, odnosno obuke u rukovanju vatrenim oružjem. Znači, te dve stvari bi trebale malo da budu bolje definisane. Naravno, to je nemoguće na svetskom nivou raditi, nemoguće na nivou jedne države uraditi, a kamoli na svetskom nivou. Konkretno, taj AR-15 kao platforma, znači, najpopularnije oružje, dugo koje se kupuje u Americi, baš je ta zabrana koja je postojala od 1994. do 2004. dovela preteranoj popularnosti nakon toga. Jer pre toga je to oružje bilo unutar nekih standardnih, ajmo da kažemo, grupa ljubitelja oružja korišćeno, nije nikada bilo toliko popularno. Međutim, ta zabrana je dovela do toga da oni svi požele da to imaju onaj sekund kada bude zabrana istekla. Naša ekipa izašla je na ulice Beograda kako bi uradila jednu veoma zanimljivu anketu. Pitanje u anketi je bilo ko stoji iza pokušaja atentata na Donalda Trumpa, pa da pogledamo. Ko stoji iza pokušaja atentata na Donalda Trumpa? Ne znam, ali nisu čista posla. A šta mislite, što ovako vaše objektivno mišljenje? Ja mislim da radi, kako se zove, lično on radi protiv toga. Pred izbore da bi to, razumeš, ga sklonili malo, da ne bi on učestvovao u predizbornu kampanju. Ne znam stvarno, ne razumijem se u to ništa. Pratim to, ali uglavnom pratim ovo da Rusi pobede. I don't think he's from the left wing. Well, I just think it's a crazy guy. Ja mislim da stoji ovaj Biden i njegova kompanija. Političari. Političari da bi on opstao na vlast. Više ne može da bude predsjednik Amerike. Pa ne znam, to je stvarno široka lepeza osumnjičenih, ne bi znao, ne bi nekog da kompromitujem, ali... Ali ovako tvoje mišljenje, onako objektivno. Šta misliš? Pa vanzemaljci. Pa moje mišljenje je da to je jedna prevara sam. Pa ja mislim, ja bolestan čovjek, ne vidim ja da tu ima nekih povezanosti. Pa jednostavno Biden... Njegova kompanija, pa normalno. On je pre toga već pričao i bilo je na slici kad je stavljao neki znak kako će taj čovjek biti. Eto to. Pa stoji vladajuća partija sa Bajdenom na čelu. Mislite da je to u pitanju? Pa 100%. Pa ništa, samo neki dobro prošao. Šta mislite, ko stoji iza tog pokušaja? Ne mogu ja da znam ko stoji. Ko nismo mi FBI. Gospodine Savić, negdje se i građani slažu sa vašim mišljenjem? Pa evo, građani koji nemaju veze sa domenom bezbednošću dali su pravi odgovor, jer to je logično. Naši građani su poznati da ljudi zdravog razuma koji zdravo zaključuju. Ko može da izvrši atentat na bivšeg i možda budućeg predsjednika Amerike od onog aktuelnog koji je izabran. Tako da to je svima jasno. Ono što treba da skrenem pažnju našim građanima jeste da nijedan američki predsjednik nije iskren prijatelj Republike Srbije. Mi smo samo u situaciji da između dva zla biramo manje zlo. Sam Biden je onaj ološ 99. godine koji je govorio da Srbiju treba uništiti, da srpsku decu treba bombardovati, a ovaj drugi pred sam kraj svog mandata doveo je Srbiju u jedan nepovoljan položaj potpisivanjem takozvanog Vašingtonskog sporazuma. Nažalost, mi smo mala zemlja i moramo neke ustupke za sada činimo u ovakvom svetu koji nam ne idu u prilog. Tako da je ni ovaj Biden, iako veliki broj Srba navija za Trumpa, nije on iskren prijatelj, ali je manje zlo od ovog Bajdena. Ali mi iskrenog prijatelja među američkim predsjednicima nikad nismo imali, niti ćemo imati. Hvala vam na gostovanju ovog jutra.